Pojava Isusa Krista i njegovog evanđelja i nakon 2000 godina izazov je svim kršćanima. Kako osuvremeniti njegovu poruku i približiti je suvremenom čovjeku, raspravljalo se na međunarodnom skupu Isus iz Nazareta u organizaciji Biblijskog instituta. Od samih početaka Kristova je poruka duboko mijenjala svijet. Radikalna poruka ljubavi teško je bila prihvatljiva tada, kao što je to teško i danas. Krist od čovjeka traži potpunu promjenu i predanje. On je izvor mudrosti, on je vječni logos, on je taj logos koji je tijelo, to je božićna poruka nedavno bila, jel? Riječ, logos, stvaralački, je postao tijelom, utjelovio se. Krist je aktualan za sva vremena, za sva društva. Njegova poruka ima jedan osloboditeljski, spasonosni, preobrazbeni naboj. Ona mijenja živote, ona donosi nadu tamo gdje vlada očaj, ona donosi ljubav i ljubavlju zamjenjuje mržnju. Dakle, poruka je izuzetno relevantna za sve ljude, svih vremena, na svim meridijanima. Suvremeni čovjek, iako zaokupljen mnogim brigama, nije izgubio interes za duhovnost, stoga i Kristova poruka nije izgubila na svom značaju i aktualnosti. No vidljiv je sve veći otklon prema organiziranim oblicima religioznosti. Čovjek današnjice traži neposredan i direktan odnos s božanskim. Stoga je sve češći oblik religioznosti Krist da, crkva ne. Ljudi nisu izgubili interes. Često taj tobožnji nedostatak interesa proizlazi iz toga što se crkva izolirala od ljudi. Kroz organizirane strukture ona ostaje vrlo tradicionalna i legalistička. A poruka Isusa Krista je svježa i otvorena. Privlači one na rubu koji su u potrebi, koji žele promjenu u životu. Pitanje je, naročito u našem zapadnom svijetu, u kojoj mjeri suvremeni čovjek uopće ima pristup pravoj informaciji o Isusu, koliko se evanđelja čitaju, koliko se znanstveno raspravlja o samim izvorima kršćanske vjere, koliko se vjerodostojno navješćuje s propovedaonica različitih crkava ta poruka. Ja mislim da ne smijemo kriviti ljude izvan vjere za ono što su skrivili ljudi u vjeri ili u poluvjeri. A crkva je mnogo toga skrivila i vrlo često iznevjerila Isusa Krista, ja to govorim i o sebi. A isto tako, crkva je vrlo često kompromitirala svoj utjecaj, svoju ulogu, svoje mjesto u društvu i to je na neki način odgovornost crkve zašto danas ljudi nisu zainteresirani. Ne zato što Krist nije dobar ili njegova poruka nije dobra, nego oni koji su trebali autentično živjeti i reći da ta poruka se može provesti u život, oni su zakazali. Poteškoća je u tome što su ljudi bili izloženi religiji, kršćanskoj religiji koja je prepuna prava i propisa, a koji su smišljeni na temelju nekih učenja iz pisama, umjesto da se otkrila prava osoba Isusa Krista. Ivanovo evanđelje govori da je Isus došao pun milosti, pun istine, a nismo otkrili tu milost, niti smo otkrili tu istinu. Čovjek današnjice je zarobljenik užurbanosti suvremenog svijeta. I dalje pred sebe postavlja pitanja od životne važnosti kao što su pitanje egzistencije i životnog smisla. Evanđelska poruka i njena preobrazbena moć mogu poslužiti kao dobar temelj upravo u tim trenucima. Ako bi ljudi po njoj živjeli, onda je ona vrlo moćna. Ljudi koji se međusobno vole, koji vole svoga susjeda i nisu ograničeni etnicitetom, rasom, spolom, društvenom klasom, tada bi to bilo nešto moćno što bi cijeli svijet čuo. Često iskorištavamo ljude zbog rasa, spola, bogatstva ili siromaštva, a Isus je rekao da smo svi dragocjeni, bez obzira na kategorije. I volio bi živjeti u takvom svijetu. Kako bismo doprijeli do sekularnog svijeta, moramo biti više kao Isus. To ne znači da samo govorimo o Bogu i da tražimo od ljudi da ga štuju, nego da posegnemo za drugima i da se pružimo drugima i učinimo neku promjenu u životu ljudi i tek tada dogovorimo Isusu. No moramo biti u kontekstu samožrtvovanja, jer ne postoji nitko tko ne želi biti voljen, a da ne odgovara onome koji je čitavog sebe dao za to. Novom evangelizacijom, autentičnim načinom života, nesebičnom ljubavlju, no prije svega suvremenim navještanjem i pretakanjem Kristove poruke u rječnik suvremenog čovjeka, omogućit će se da ona i dalje ostane aktualna, te da radikalno mijenja svijet.